Poštovani gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u emisiju Energetska medicina. Ja sam vaš domaćin, Emi doktor energetske medicine i pomoći ću vam, naravno, pomoći ću vam i večeras, kao što to već činim nekoliko mjeseci unazad, pokrenuši ovu emisiju ne bez razloga jer ste u potrebi. Dakle, kod nas, kod mene, zapravo vrijedi pravilo kao što je vrijedilo i na drevnom istoku, a to je bilo pravilo onaj ko liječnik kojemu se razboli pacijent je e, onaj koji je izgubio automatski smisao da radi. Znači, kod mene nema mogućnosti. Ako ste već dobrog zdravlja, tako ćete i ostati. Ili ako ste lošeg, ćemo ga popraviti i poboljšati. Nema e, otpisanih i ne, samo ima zapisanih. Jer kada vas ja zapišem da ću vam raditi to besplatno, svoju kranosakralnu terapiju ili ti bioenergiju na daljinu ili ti na blizinu, ako mi dođete, naravno, ali se trebate najaviti, besplatno, onda to znači da ću vam uspjeti sigurno smanjiti sve što je bilo do sada, da li stres, da li bol, ili maknut neku vrstu napetosti, poboljšat ću vam opće stanje, što je jako važno. Glavobolje migrene, nestaju kao rukom odnešene, bolovi, leđa, stres raznih vrsta. Mi ćemo u sekundi, kao ovaj pucan prstiju, e, strahovi raznih vrsta anksioznosti, poremećaj psihosomatski, sve je to rješivo. Znači, ništa ne postoji što ne bismo kranio sakralnom terapijom kada cerebrospinalna tekućina poteče na pravilan način kroz vašu kičmini stup, a ona je regulator svega, onda dobivate novi momentum i novi život, a vi iskušajte, ne košta vas ništa, dragi prijatelji da dapače, dobivate besplatno. Za vas koji imate kompliciranije situacije, tu su rješenja. Dakle, imamo panele koje stavljaju pod ležaj, ljeveni kristali koji imaju svoju moć. Mi živimo sa kristalima stoljećima, nemojte zaboraviti, nemojte zaboraviti da oni u sebi posjeduju stvarno jednu specijalnu strukturu koja vam daje i mogućuje da možete osjetiti njihove blagodati. One su aktivne tvari. Ja ono što sam od svojih, odnosno od ove kvantne piramide i ovoga što je ugrađeno kao deseti kristal ili ti kvantni kristal u postojeće pira panele koji idu u ležaj ili ovi koji se nose na tijelu, kako god, uh, plus moja sigurna i efikasna metoda, dakle rješava sve, potiče kod vas zapravo ono što vam je prirodno već dano. Nama nije dano da budemo bolesni, dano nam je prirodno da imamo samo ozdravljenje ugrađeno u sebi. Pa dajte mi recite prije toliko godina nazad. Nije bilo ničeg ovih blagodati. Ja ne kažem, nama je dobro da je to tako. Nećemo se vraćati u kameno doba. Ali uzmite kako stada su ljudi bez ikakvih, nije bilo nikakvih e, ustanova koje će o njima nešto... Znači, postojalo je već zapisano u nama da imamo samo ozdravljivanje i da je to unutar nas. Isto tako, e, aktivne prirodne tvari koje su u kristalima Uh, ljudi su recimo tražili gdje, zna, nisu mogli, ima, nisu imali takva oružja kao danas. Čujte, nama isto treba danas suvremena tehnologija da bi mi došli do kristala, jer oni su ispod zemlje, nekad jako, jako duboko. Znali su negdje naći, pronaći, posjetiti, neki ljudi su to imali, i tu ležati, provesti neko vrijeme i onda uh, se obnoviti. Vi imate tu mogućnost da se vaše frekvencije tjelesne, podudare sa ovim frekvencijama koje su unutar mojih KMS kristala, odnosno kvantnih kristala, bez vremenskih, da vam 79 organa, uh, računajući sada aorto, inače 78, rade besprekorno. I svi sustavi, svaki za sebe, ali i svi zajedno cilovito. Znači, dođite mi, besplatno je, dajem vam, omogućujem vam, omogućujem vam i da ovladate mojom tehnikom ukoliko želite. Sve to možete dobiti, ali ono što ja ne mogu umjesto vas, to je birat broj. I to birat broj na način da zovete dok me ne dobijete. Nemojte odustajat, nemojte mi tamo ostavljati poruke na sekretarici. Znači, ako taj čas me ne možete dobiti, pa nije vam teško pobogu kad je već besplatno da zovete nakon sat vremena, dva, tri, nije bitno, drugi dan, ali se javljajte, javite se i vi sa povratnom informacijom kojima sam na daljinu radio, da bih čuo kakvi su rezultati, a vjerujem da su izvrsni odlični i da ste željni upisati se ovdje kod mene u knjigu zahvalnosti, iako nije potrebno, bit će dovoljno da ste vi dobro, a dok ne zovete znači da ste dobro. Ako niste, zovite da pojačamo. Jer uvijek vam ide prva stepenica kraniosakralne terapije, pa onda druga, pa treća, četvrta i tako dalje. Znači, ako vam negdje nije prošlo od prve, unutar onih tri dana, a vi se niste javili, čujte, to ja ne znam. Ja sam stao nakon tri dana. Upisao sam vas, odradio vam na daljinu i stao kada vi kažete jer se niste javljali. Da ste se javili treći dan i rekli, evo, na primjer, ne vjerujem da je tako, ali na primjer, nema pomaka, nastavljamo. I nastavljamo i nastavljamo. Po nečemu sam izuzetno poznat, a to je da ja nikada ne odustajem. Nikada. Znači, koliko god u meni ima energija, ima je jako mnogo, kao što vidite i sami, toliko želim da prenesem i da pridonesem. Dakle, imamo ovdje frekvencije svih organa. Svi organi, a, broj se zapišite obavezno. Obavezno si ga zapišite jer bez broja ne možete ništa. Ja sam taj koji će vam se javiti direktno. Nemam 50 broja, imam samo jedan. A, kad govorim o frekvencijama, pa vidite, mi smo uvijek u nekoj vrsti emocije. To je ljudski, u tome se razlikujemo od životinskog svijeta uveliko. Znači, emocije nisu uvijek negativne, ali bez obzira što nisu negativne, ovoga, a, trebamo mi doživjeti i svu tu punu paletu emocije, jer mi smo emocionalna bića. To je nešto što nam je Bogom dano i na čemu trebamo biti zahvalni. Međutim, kad neka od emocija, pa, pa pogotovo onih negativnih, traju predugo ili dolaze sa nekim jakim intenzitetom, znači tada se dešava neravnoteža i onda su vam potrebne kvantne piramide da bi vas vratili u sedlo. Dakle, može biti dvosmjerna primjerice, ako se, evo uzet ću primjer ljutnju, znači to se zapamtite. Mi smo jako povezani naše emocije i, ili naši osjećaj i naši organi. Svaki organ ima svoju uh, zaduženje za neku od vrsta emocija i on ju uh, ili, ili ju amortizira ili kad ne može više amortizirati, čujte onda ide u, u, u onu nažalost disbalans ili ti bolest dakle uh, jaka ljutnja to sam vam već govorio ali kratko ćemo proći jako se povezuje sa jetrom pa kaže, ideš mi na jetru. Istodobno, uh, ta ista neravnoteža može donesti još više ljutnje. To vam je nekako kao kad se ljepi, kaže, ide novac na novac. Isto, isto je neka vrsta vibracije i frekvencije koju možemo programirati. Evo to recimo do sad nisam nikad radio, ali u ovom tjednu ću raditi, pa idemo s time. Zašto da ne? Dakle, uh, hoću vam reći da se onda ti, te ciklusi ljutnje počinju ponavljati i počinju ponavljati i postaju zapravo ciklusi. Zato se i u nekim slučajevima ako vam se vratila bolest, slušajte me, to znači da se, da nije raščišćeno i iz tog razloga vraćali ste se ponovo u istu emociju. Sad sam vam uzeo u obzir, evo, ne znam, na, random onako, nasumce, Uh, sam rekao vezano uz ljutnju, ali može to biti i, i raznih drugih situacija i raznih drugih metoda. Tu će, naravno, moja bioenergija na daljinu ili tikranija sakralna, najnježnija moguća bioenergetska terapija Pira 369, čiji sam licencirani ponosni vlasnik, uh, biti vam isporučena i bit će raščišćeno. Znači, neće biti više ponavljanja ciklusa, Uh, ovdje ćete imati moju potporu, vrlo moćnu i imat ćete iscijeljenje i ozdravljenje, vjerujem onda da ćete imati, ne da vjerujem, nek sam siguran, i novu, novu kvalitetu života. Uh, isto se odnosi i na frustraciju. Frustracija druga, drugo lice ljutnje, znači kad nešto ne možemo ostvariti pa nas to... Uh, ukoliko imate situacije života, slušajte me, one vam jako utječu na zdravlje. Dakle, energetska medicina razlika je što, primjerice, ja mogu napuniti ovaj lotus od svijet na način da on cvate kao što će cvast vaš život. Istom energijom, a da nemate frustraciju. Znači, ako imate neki životni problem, nevezano sad, ne mora biti bolest, možemo i po tom pitanju raditi. Eto, Zapišite si broj, nazovite me u ostalom pa provjerite. Uh, u svakom slučaju bilo kakvu negativnu, pogotovo emociju, treba iscijeliti, treba ju izlječiti jer ne smije da živi u vama. Čak ne treba biti ni previše radostan. Slušajte me, pogotovo rekao vam sve što je prekomjerno. Ovoga, pa i radost hoće da poremeti primjerice srce. Uh, Može vas to možda činiti vam se čudnim, ali šta god da je pretjerano nije dobro. E, poremećaj, znači disbalans, iznenadna sreća. Pazite vi sad ovo. Imali ste nekoliko primjera ljudi koji su doživjeli nešto izuzetno dobro, moćno i doživjeli infarkt. Znači, ne znam, dobili su na lotu ljudi pa su pali dole jer nisu mogli to, to jednostavno provariti. Jako uzbuđenje, jako stimuliranje naše pumpe i dođe i tu do poremećaja. Znači, <kuh> i to je neka vrsta stresa. Mnogi od vas ste prošli one najteže moguće trenutke. Uh, neki su gubili posao, nekima je neko preselio ili ti preminuo. To je jako, jako teške stvari. Razvodi brakova su isto veliki stres. Dakle, Imamo s druge strane onaj drugi stres koji je lijep. Pazite, doživite vi na tom istom poslu da niste dobili otkaz, nego da ste promaknuti, da ste unapređeni. Samim time, vaš, vaš, vaša sreća se potencira, isto tako dolazite u stanje stresa. Ili idete, radite vjenčanje umjesto razvoda, isto tako ste pod jakim elementom stresa. Ili se desi novo rođenje djeteta, opet ste pod velikim stresom, umjesto smrti, naravno, što je mnogo ljepše, naravno, ali isto je neka vrsta pretjerane emocije i prevelikog radosti i veselja. Dakle, ljudi koji ste brzi, vas isto hoću da usporim, znači to su stvari koje ne možete jedno, ne možete se trkati sa vremenom, dajte i svome tijelu vrijeme Pogotovo bitne stvari ono kada idemo na počinak. Zato su vam tu bitni i ovi moji uh, proizvodi koje vam nudim. Uh, da kada ste u stanju da je svjesno isključeno, da se punite kao što punite mobitele na, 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 na struji, vaše baterije se tada pune i do, dolazi do... Osim toga, mirovanje je izuzetno bitno. Uh, vi koji bolujete od nesanice, insomnija, da li je vaš prostor u problemu ili vi, ja ću vam to otkriti. Ali ne mogu ništa otkriti ako me ne nazovete po Bogu. Dakle, da do vas je, nije do mene. Svi koji imate ekstremni poremeće bilo koje vrste, ovoga, pa evo i energije srčane čakre ili samog srca, pa i ostalih organa nije bitno, zapravo ste osobe koje nemate mira. Što, pogotovo što se tiče srca. To su, dakle, lišeni ste elementa mira i zato nemate pravilan i normalan rad ovog organa, koji je izuzetno bitno, najbitniji u našem organizmu. Dakle, nejasne misli, tu je problem a, nesanica, tu je problem a, nekakve manične potrebe koje prelaze granice i, i opet je tu problem. Dakle, a, ja ću vam uravnotežiti ovdje Yin Yang kroz kratku kraniju u terapiju na daljinu. Trodnevno, ništa vas ne košta, probajte, isprobajte i vidjet ćete kako ćete ući u balans i u ravnotežu. Također, ako ste mnogo u brigama, pazite, današnje doba je takvo. A hoćete, nećete, vi jednostavno trebate i jednostavno nametnuto nam je da brinemo. Ako upalite bilo koji program osim ovoga, sve što vam nude je briga. Dakle, da li će biti ovoga, da li će biti onoga, da li po novom, evo, da li će biti i, i Bože me i trećeg svjetskog rata, znači sve ovdje uključeno u negativnom smislu i to nas iscrpljuje, pogotovo iscrpljuje naše unutarnje organe, sredite se, emisija od ranije rekao sa slezena, onda strada, nema protoka energije, uh, isto tako briga budućnosti, opet ju blokira, uh, bole vas ramena, bole vas kičve, bole vas vratovi, ne, preveliko breme na vašim ramenima kao da vas cijeli svijet vam stavljen gore. Nekada ste previše za druge, premalo za sebe, to ćemo isto da riješimo. Bljedi vam ten, kaže dosta toga, znači ako ste bljedi u tenu, odmah se zvati i da to maknemo. Tu ću uključiti malo i biljke, u ovom tjednu koji je ispred njih nisam doticao do sad, pa ću sad krenuti sa njima. Uh, kad nemate dovoljno zraka, kaže joj, tako teško, ne mogu baš, ne dišem dobro, nešto mi fali, nešto mi... Tuga vam je sjela na prsa. Znači ovdje ćemo riješiti uh, kroz uh, energije daljine ili ako je pretirano već, ako je to otišlo u kronično, onda vam je potrebno nešto konkretnije. O tome ćemo se dogovoriti vi i ja kada me zovete u privatno. I budete uporni i na broju koji je potpuno besplatan. Znači ja besplatno radim za vas, ne vidim prepreke razlike zašto bi vi sad stajali i rekli ne, pa zašto da zovem? Pa zato da evo, kako je Dupor govorio, provjerite, ne vjerujte. Ne vjerujte, provjerite. Dakle, ili ako ste često u prehladama, ako stalno suri nos, ako nešto od toga... Uh, Tugu tu treba maknut. Kako ju maknut? Dakle, uh, moj tretman uh, koji uključuje prolazak cerebrospinalne tekućine koja cirkulira kroz uh, kičmeni stup od uh, korijena do, do krune donosi potpuno rješenje i vi ste u sekundi ponovo jaki i snažni. Govorio sam u prošlom emisiji o strahu, o bubrezima, neću se ponavljati. Razne su manifestacije, tu su šokovi. Svaki šok koji doživite, zapamtite da je vam jako slabi vaše bubrevi koji su izuzetno moćni. Dakle, teški šok ima jako dugoročan učinak. Tu su ljudi koji su stradali i na strani srca. Najbolje se vidi kod ljudi koji boluju od takozvanog post sindroma u zadnje vrijeme, ta nova, nova inačica, ali to je generalno od uvijek tako. Dakle, smirit duh. E tu dolazi pak onaj dio koji je vrlo bitan, a koji vam ja također dajem, to je neka vrsta da se regenerirate iz izvora, da vjerujete, da molite, dobit ćete i određene molite, zapače, trebate ih stalno ponavljati, i kroz što tradicionalno, što moderno, što materijalno, što nematerijalno, vi i ja ćemo doći do konačnog rezultata, to vam garantiram, stopostotno. Znači imat ćete vi i dosta zraka, imat ćete i umjerenu sreću, ne pretjeranu. Obnovit ćete energiju, u, obnovit ćemo ju zajedno. Rad, radit ćemo na trodnevne, petodnevne tretmane, koliko je potrebno. Ako vam je potrebno ponoviti, ponovit ću, nije ni tu problem. Dakle, sve možete, samo ne možete, ne koristite ovo što vam nudim. Nudim vam i listu prehrane po krvnim grupama, što trebate je, što ne trebate jesti ali za sve tome trebate nazvat i biti sa mnom u kontaktu na broju koji je besplatan i na vašem je broju telefona, na vašem je ekranu. Ostanite i budite sa mnom u kontaktu jer samo tako možete da dođete do krajnjeg cilja rješenja. A krajnji cilj i rješenje je vaš sretan i uspješan život. Evo još jedno svjedočanstvo ćemo pročitati. Imamo uh, toliko vremena. Uh, to je knjiga zahvala koju su pisali drugi, a ne ja. Dakle, ujutro se budim odmorni s više energije. Ovo su moja iskustva nakon što sam kušao proizvode, odnosno odko, nakon što sam testirao proizvode. Uh, doktora Emira Ređića. Iznimno mi je zadovoljstvo dati preporuku svima vama koji ovaj proizvod žele koristiti. Šporski pozdrav doktor Ante Šegedin, uh, sportski reprezentativac Republike Hrvatske. Dakle, ni, oni ne ostaju, iako su super zdravi i napredni, uh, koriste uh, moje uh, KMS panele, koriste kvantne piramide da budu još jači i uspješni. To želim i vama. Naravno i ono što je pokvareno da se popravi, svi koji gledate, ćete nastaviti da gledate, želim vam ugodan ostatak večeri, zovite me, zapišite broj, a svima ostalima, lahka vam noć i sretno.